na ideju da otvorim dućan s povrćem i voćem se došao zbog toga što na tržištu nije bila objedinjena u jednom dućanu ponuda zdravih i neindustrijskih proizvoda. Postoji jako puno malih proizvođača koji imaju kvalitetnu robu, a nisu mogli izaći na tržište. Iz razloga što oni u tjedan dana obrađuju zemlju i mogu biti na placu jedan ili dva dana. Da zamijenimo njih na način da umjesto njih prodajemo i da od njih kupujemo, evo tu je došla ta nekakva ideja. Misao vodilja nam je bila da građanima grada Karlovca, Karlovačke županije, ali i svim turistima i oni koji dolaze u naš grad i županiju, približimo domaće proizvode, znači proizvode koje rade naši vrijedni OPG-ovci, da na jednom mjestu mogu kupiti i sir, i vino domaće, i brašno, džemove, pekmeze, znači ono što zapravo u gradu Karlovcu još nema, takva vrsta trgovine kao što je Dvije Dore. Prvi dućan koji imamo na Vrbiku se pokazao kao, s obzirom da je Vrbik jedan jako dobar i kvalitetan kvart, se pokazao u smislu poslovanja jako dobar, u smislu potražnje jako dobar. Odlučili smo se proširiti u Freudovu 7, u Siget. Naši najveći kupci su mlade obitelji sa djecom. Karlovačka županija je na križanju puteva prema sjeverne Hrvatske i prema Dalmaciji. Puno turista prolazi kroz našu županiju. Sam grad ima nekoliko hotela i hostel. Tim turistima bi htjeli dočarati te proizvode, da imaju jednu gastro ponudu naše županije na jednom mjestu. Prema podacima, znači za Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ima oko 6200 baš registriranih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava na području Karlovačke županije. Ono što je posebno bih htjeli istići je da smo u proteklih nekih, ajmo reći, 6 mjeseci obišli oko 100 obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava na području naše županije, gdje smo, znači, onako od vrata do vrata dolazili do njih i gledali u biti kako oni to i rade. Mi trenutno u bazi podataka imamo 180 OPG-a iz cijele Hrvatske, od Vinkovaca do Opuzena, uključujući otoke, Vis, Hvar. Dosta mladih ljudi se odlučilo iz grada vratiti se na selo i početi nekakvu proizvodnju. U svakom slučaju, u Hrvatskoj od domaćih proizvoda je sve u deficitu. Ničeg nema. Znači, kogod da krene se baviti s bilo čim, naći će plasman na tržištu. 100%. Od početka same ideje do otvaranja prošlo je otprilike 6 mjeseci. Baš sam taj obilazak tih OPG-ova, dobavljača, proizvođača, iziskuje razgovor s njima. Tek onda se neke stvari mogu staviti u sami poslovni plan. Najveći problem oko toga svega je dobava. S obzirom da su oni raštrkani po cijeloj zemlji, to su male količine koje idu raznim varijantama transporta, tako da ne imamo uvijek sve što bi trebali imati, ovisimo o tome kad će to doći, ali iz tog razloga mi ne popunjavamo to sa nekim drugim proizvodima, nego kad nešto nemamo, onda to mi ne držimo. U budućnosti svakako želimo da trgovina Dvije Dore postane dobar razlog za silazak sa autoputa. A i ljudi su okrenuti sve više toj nekoj domaćoj hrani, znači zdravoj hrani, i mislim da je to zaista budućnost. Imamo nekakve planove krenuti u proizvodnju vlastite tjestenine. Ako uspijemo naći kakvu takvu lokaciju, proširite i malo prodaje. Mi između ostalog snabdijevamo i restorane, ali isključivo restorane koji drže do svojih proizvoda. Kogod ima bilo kakav upit, želju, htjenje, naša vrata su otvorena za bilo kakav savjet ili pomoć.